Povodom dana antifašističke borbe i jubilarne 75. obljetnice osnivanja prvog sisačkog partizanskog odreda, u spomen parku Brezovica odana je počast antifašističkim borcima i žrtvama totalitarnih režima Drugog svjetskog rata. Nikada ne dozvolimo da nam bilo tko lijepi ustaške ili bilo kakve druge fašističke etikete. Svjesni smo mi zla koje je učinjeno za vrijeme nezavisne Hrvatske države, koja nije bila ni nezavisna, ni Hrvatska, već izdajnička, zločinačka i na štetu hrvatskog naroda. Središnje obilježavanje dana antifašističke borbe u šumi Brezovica organizirali su Savez antifašističkih boraca i antifašista Republike Hrvatske, Sisačko-moslavačka županija i grad Sisak. Antifašizam je moralni vodič ili, ako vam je draže, kompas za razlikovanje dobra i zla u vremenu kada crtu između ispravnog i krivog neki pokušavaju namjerno pobrisati. Danas smo ovdje da se borimo za očuvanje te crte. Danas smo ovdje da naša djeca jednoga dana budu sposobna prepoznati tu razliku između nas i njih. Mi smo bili i ostat ćemo antifašisti. Popovača dan grada obilježava 21. lipnja na blagdan Svetog Alojzija Gonzage, svog nebeskog zaštitnika. Središnji događaj bila je svečana sjednica gradskog vijeća. Bila je to prigoda da se čelnici Popovača osvrnu na ono što je postignuto u gradu u proteklih godinu dana. Koristim ovu prigodu da zahvalim na razumijevanju i tolerantnom dijalogu svim gradskim vijećnicima, bez obzira na stranačku pripadnost. Ono što imamo, a to je naša Popovača, naš razvoj, sve ono što se događa, prije svega ste zaslužni vi, građani Popovače, koji ste svojim radom, znanjem, umijećem stvarali sebi dobrobit, a isto tako pomagali da naša Popovača ima visoko mjesto na rangu razvijenosti. Kao i svake godine, na svečanoj sjednici vijeća dodijeljena su javna priznanja grada. Nagrada za životno djelo ove godine posthumno dodijeljena doktoru Ivanu Kerepčiću, dugogodišnjem djelatniku na području Popovače, nekadašnjem ravnatelju Popovačke bolnice, humanisti, čovjeku koji je doista ostavio trag u prošlosti i povijesti Popovače. Svi kontejneri za otpad uskoro će u Supetru biti čipirani. Čitačima čipova kojima se evidentiraju posude i njihovo pražnjenje, te računalnom aplikacijom za pregled i administraciju podataka koje povezuju cjelokupni sustav, u buduće će u Supetru se obavljati odvoz smeća. Naime, radi se o tome da će svako domaćinstvo tu svoju čipiranu i označenu kantu dobiti kad krene odvožnja smeća po tom sustavu. Znači, odvozit će se po određenim danima, određene ulice i po utrošenoj količini smeća. Da bi se ovaj sustav stavio u funkciju, grad Supetar je u protekle dvije godine uložio 2,6 milijuna kuna u nabavku potrebne opreme, u čemu je imao potporu Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti. Vožnja turističkim brodom i solarnim čamcima ili pak kanu safarijem samo su neki od načina kojim možete obići upoznati Park prirode Lonjsko polje. Smješten na padinama Moslavačke gore, ovaj se park kao močvarno područje ubraja među najugroženija staništa na svijetu. Upravo zbog brojnih potencijala, čelni ljudi su odlučili oživjeti turističku ponudu i privući što više posjetitelja. Evo, zadnju godinu dana zajedno sa kolegama iz javne ustanove uložili smo značajne napore u otvaranju parka posjetiteljima, u komunikaciji iz parka prema ostalim dionicima na ovom području, a samim time ono što je posebno značajno na području parka prirode Lonjsko polje nalazi se 6 gradova i općine, naravno Sisačko-moslavačka županija. Svi zainteresirani mogu Park prirode Lonjsko polje posjetiti uz stručno vodstvo. Treba napomenuti kako je Lonjsko polje poznato i po bijelim rodama, također zaštićenoj vrsti. Samo u selu Čigoših je više od 200. Poljana Ivana Pavla II. U Zadru postala je mjesto hrvatskih domaćih proizvoda i rukotvorina. Tradicionalni sajam Dalmacijo Sveti Cvitalo zaživio je tako po 19. put, ali po prvi puta u Zadru. Nalazimo se na jednom od najmirisnijih štandova, a tko je krivac za to što nudite Zadranima i njihovim gostima na ovom velikom sajmu? Sve proizvodi od lavande, proizvodi od smilja, od sapuna, hidrolata, ulja, raznih kremica, svega po nešto. Kako gosti reagiraju na drniški pršu, kako stranci reagiraju koji dođu posjetiti i Drniški nacionalni park Krka? Pa, oduševljeni su sa našim suhomesnatim, posebno proizvodima, posebno pršutom. Stvarno, kanjonom rijeke Krke dolaze te blage mediteranske struje koje se mišaju sa oštrim kontinentalnim i uzrokuju jedno kvalitetno zrenje pršuta. Sajam će u Zadru biti otvoren do nedjelje 26. lipnja, a tijekom njegovog održavanja trčat će se i Zadarska alka.
Nedavno završena Bjelovarska Terezijana za sobom je ostavila mnoge nezadovoljnike. Ponajprije građane koji su od same manifestacije očekivali puno više. Etno, retro, stil uz kulturno-umjetnička društva i šminkanje u stilu 50. godina prošlog stoljeća nisu naišli na dobar odaziv posjetitelja. A upravo na problematiku Terezijane upozoreno je i na sjednici Bjelovarskog gradskog vijeća. Jedan misli da Terezijana nije bila dobra, jedan misli da je Terezijana bila dobra. Ja isto mislim da je trebala biti bolja i na tragu vaših pitanja, poštovani vijećnici, mora se iduće godine nešto napraviti. Mi to radimo za ljude, za građane i više, da tako kažem, zabave mora biti. Primjedbi ima i organizatori bi očito trebali početi razmišljati van okvira. Etno, retro, očito ne funkcionira onako kako je zamišljeno. Prepoznatljiv kolorizam slovenske slikarice sa splitskom adresom obasjao je prostor Francuske alijanse u Splitu. Na svojoj drugoj samostalnoj izložbi naziva Koloristički prasak, Leonida Fabris Pavić u grad pod Marijanom donijela je dašak Pariza. Ja sam bila u Parizu više navrata. On je na mene napravio jedan poseban utisak, ja sam tada doživjela jedan poseban šarm i uvijek sam željela taj šarm i tu ljepotu prenijeti na slike. Ja mislim da sam to uspjela. Pariz oslikan kistom slikarice Leonide Fabris Pavić, Pariz je pjesme, silne radosti i vatrometa boja, a njene slike posvećene nekim od najprepoznatljivijih simbola Pariza možete pogledati u Hrvatsko-francuskom izlogu kulture Francuskoj alijansi sve do 7. srpnja. Povodom obilježavanja Dana državnosti započela je istoimena manifestacija na igralištu osnovne škole Ivana Meštrovića. Tradicionalna je to manifestacija koja pored sportskog i zabavnog dijela ima i humanitarni karakter. Ovogodišnji program obiluje humanitarnim malonogometnim turnirima. Na samom otvorenju posebnu pozornost okupljenih plijenile su i počasne postrojbe Oružanih snaga Republike Hrvatske. Svečano otvorenje je danas, znači od 19 sati, gdje ćemo imati nastup počasno zaštitne bojne Oružanih snaga Republike Hrvatske prije humanitarne utakmice za obnovu Vukovarskog vodotornja, gdje će igrati Zbor narodne garde Tigrovi protiv udruge HOS grada Zagreba. Uz to, evo, imamo tu i oslikavanje murala posvećenog Vukovaru na 82 metra kvadratna zida školske dvorane. Dan državnosti na Meštroviću održava se do 26. lipnja, stoga je odlična prilika svim zainteresiranima da posjete ovu hvale vrijednu manifestaciju. Sutra će na kopnu biti pretežno sunčano i toplo. Lokalni pljuskovi mogući su u Slavoniji. Na sjevernom Jadranu djelomice do pretežno sunčano i vrlo toplo. Na južnom Jadranu bit će uglavnom sunčano uz mogućnost pljuskova u unutrašnjosti. Vjetar će na kopnu biti većinom slab, a na Jadranu slaba i umjerena bura te sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu bit će između 16 i 21 stupanj Celzijevih. Na Jadranu od 19 do 24 stupnja Celzijevih. Najviša dnevna temperatura na kopnu biće između 26 i 32 stupnja Celzijevih, a na Jadranu će se kretati između 27 i 34 stupnjeva Celzijevih.